nama Nermin Haskić, novo pojačanje Veleža u ovom zimskom prelaznom roku. Nermine, hvala ti što govoriš za Velež TV i dobrodošao. Hvala što sam pozvao. Nakon što si izvjesno vrijeme već proveo sa ekipom i upoznao sa igrače, kako bi ocijenio sadašnju atmosferu u ekipi? Mislim da je ekipa stvarno, momci su dobri, sjajna atmosfera. Od već prvog dana ja nisam znao nikog u ekipi, ali tokom vremena smo se upoznavali i stvarno osjeti se drastična razlika, recimo poredeću sa momcima iz Japana, tako da ne može se to uopšte da poredi, jedno sam čekao da se vratim na naše govorne područje gdje naravno tu atmosferu i osjećam, tako da uživam trenutno u sačunci sa momcima, što se naravno odrazuje i na terenu. Evo, u ovim pripremnim utakmicama, ono što bi se reklo, gol te hoće. Sigurno si svjestan na time rastu i ambicije i očekivanja navijača. Stvara li to neku vrstu pritiska pred početak prvenstva? Pa mislim da je se od mene očekivalo i prije bilo koje utakmice. Ja sam svjestan toga, svjestan što sam napravio tokom karijere, posebno tu sezonu u Radničkom, gdje sam pored igrača i Crne Zvijezde i Partizana bio prvi strelac lige, tako da već tu nosim sa sobom neki pritisak u dalje ekipe, tako da već sam naučio s tim da radim, a ovi, što se tiče ovih golova, golo je potrebno svakom napadaču, bit će mi mnogo lakše u nekim situacijama, u budućim utakmicama, također u prvenstvu, da realizujem neke šanse nego kad Špic da manje golova, tako da to može biti jedno samo dobro za mene i ja bih volio stvarno da nastavim ovako i sa igrama i sa golovima i, kao što kažem, bit će mi mnogo lakše kada krene prvenstvo da realizujem šanse nego kad se da manje golova. Evo, šta bi istaknuo kao najvažnije što si ekipi uočio kroz ove dosadašnje pripremne utakmice? Ja sam pratio Velež, već sam to govorio i kad sam potpisivao ugovor, da sam pratio par utakmica u Japanu, ne znajući stvarno da ću potpisati za Velež. Ispratio sam par utakmica i stvarno mi se svidjelo kako ekipa igra, kako se radi pressing, kako se drži lopta, tako da totalno suprotno sve. Poredići sa ekipom gdje sam igrao u Japanu, gdje smo se branili na našoj polovini i nije mi se to uopšte svidjelo i stvarno imam mnogo elana kad igram utakmice, jer znamo da napadamo, da smo visoko gore i da držimo loptu i to je neke karakteristike koje su za sada daju rezultate. Evo, kako teku same pripreme i kako se uklopio u sistem rada i treninga danas? Imao sam sličnih situacija do sad u karijeri u par klubova gdje smo stvarno igrali visok pressing i mnogo se trčalo, tako da recimo ništa novo za mene. Jedino je bio problem zato što sam ja došao iz povrede. Nisam trenirao 3-4 mjeseca i mislio sam da će to biti najveći problem. Ispostavilo se da jeste, u početku nisam bio baš najspremniji, ali sad iz utakmice ide to sve bolje i priča trener stalno sa nama i individualno pomaže mi prije svake utakmice, da po neki savjet, tako da mislim da sam se vrlo brzo uklopio. Evo, trenutno smo u Antaliji, ali kako se za ovo kratko vrijeme, koliko se tu svidio Mostar, evo, s kim se najviše družiš? Pa, Mostar je nas i recimo najviše i privukao kad smo razgovarali o nastavku moje karijere sa porodicom, sa suprugom. Već u Japanu smo pričali šta ćemo raditi dalje, koji će biti sljedeći korak, tako da smo se dogovorili da će to biti nešto bliže kući i već nekad u oktobru Velež me kontaktirao i tad je već bilo jasno da ću ja da potpišem za Velež, jer nam se odmah svidio grad, jer je stvarno na prelijepoj lokaciji, ima dosta lijepih mjesta za posjetiti oko Mostara i malo dalje i more je blizu i stvarno perfektna lokacija i znamo da je Mostar naš historijski grad i da ne spominjemo stvarno sva turistička mjesta u Mostaru, tako da mislim
i prije nego što sam došao, znao sam da mi se svidi, a se igračima najviše sa golmanom Novim Markom i Cimeri smo tu, onda posle treninga svi zajedno idemo na ručak, ima nas, uvijek nas bude po 6-7 posle kafa, tako da fino komuniciramo, tako da drago mi je da se družimo i bude nas sigurno uvijek na kafi po 7-8 grana. Hvala ti što si govorio za Veleševi.